Tjednik 7 dnevno u novom broju donosi: najmoćnija pravosudna osoba u korupcijskoj tragediji. Ogromna moć skandaloznog Mladena Bajića neupitno ostaje. Glavna državna odvjetnica napada sa svih strana. U 6 mjeseci povratila je ugled DORH-u. Ispovijest Branimira Glavaša: ministar Banožić do Božića je bivši. Mi smo oni koji se usude objaviti. 7 dnevno.